Dobro večer, dobrodošli na svečanu proslavu 170. obljetnice Hrvatskog glazbenog društva Zrinski. Naravno, u ovom trenutku molim ustanite, kratkom minutom šutnje prisjetimo se svih preminulih donjokaštelanskih glazbara i njihovih voditelja, kao i svih onih hrabrih kaštelana i ostalih branitelja koji su svoje živote dali u stvaranju Hrvatske države. Počivali u miru Božjem. U ovoj svečanoj prilici pozdravljam predstavnike grada Kaštela, ravnateljicu osnovne škole Bijači Jadranku Šošić, ujedno i domaćina ove svečane večeri, izaslanicu Hrvatskog sabora kulture, gospođu Saru Blažev, predsjednika Matice Hrvatske, župnike donjokaštelanskih župa, zatim predstavnike gospodarskih subjekata i gradskih institucija, Muzeja grada Kaštela, Gradske knjižnice Kaštela, odgojno-obrazovnih institucija, glazbenih društava i kudova, te ostalih kulturnih i športskih udruga iz Kaštela i okolnih gradova, Žrnovnice, Šibenika, Solina, Trogira i Zaprešića. Naravno, pozdravljam Udrugu Podvorje za očuvanje kulturne baštine i Hrvatsko društvo Fra Bernardin Sokol. Naravno, pozdravljam i sve prisutne, bivše i umirovljene glazbare, prethodne predsjednike društva, kao i obitelji istaknutog pokojnog predsjednika Ivana Barasa, te i članove obitelji preminulih glazbara. Također, čast nam je da su s nama, naravno i večeras, bivši dirigenti ovog društva. Molim jedan pljesak. Moramo istaknuti, ova svečana proslava je pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, a njegove su riječi sljedeće. Poštovani članovi društva, sa zadovoljstvom prihvaćam molbu za pokroviteljstvom i 170. obljetnice Puhačkog orkestra Hrvatskog glazbenog društva Zrinski iz Donjih Kaštela. Čestitam svima koji su očuvali tradiciju sviranja puhačkih instrumenata i prenijeli ljubav prema glazbi novim naraštajima. Želim vam puno uspjeha u organizaciji proslave i još puno slavljeničkih godina na ponos vaših i naših Kaštela. Navodi se naravno u pismu predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, isporučena na adresu Zrinskog 18. listopada ove godine. Ne smijemo izostaviti zahvale pokroviteljima svečanog koncerta. Grad Kaštela, Hrvatski sabor kulture, Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske, Turistička zajednica Kaštela, Turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije. A sada što nam slijedi, naravno, nastup Hrvatskog glazbenog društva Zrinski. Molim jedan pljesak.
smo svi zajedno uživali u ovim skladbama, to su nam redom bile Concerto d'amore, Intermezzo sinfonico i Tutti insieme. U ovom trenutku pozivam domaćina, ravnateljicu Jadranku Šošić, da nam se obrati s nekoliko prigodnih riječi. Molim jedan pljesak. Dobra večer svima, nisam baš mislila da ću ja prva govoriti, ali evo kako sam sticajem okolnosti ravnateljica škole u kojoj se odvija uistinu ovaj značajan događaj, ova lijepa obljetnica, 170 godina, bojim se izgovoriti, zvuči zaista grandiozno i čestitam svim i bivšim i sadašnjim i budućim članovima ovoga značajnog glazbarskog društva, Hrvatsko glazbeno društvo Zrinski iz Donjih Kaštela, koje evo 170 godina njeguje prepoznatljivu tradiciju. A da će nastaviti sa svojim radom sigurno je garancija kad vidimo ovakav podmladak koji je sastavni dio ovog društva. I školu Bijači i glazbarsko društvo uistinu veže puno značajnih momenata. Na otvaranju stare škole Bijači 2. listopada davne 1911. godine sviralo je ovo društvo. 11. travnja 2014. kad smo otvarali ovu zgradu, opet je sviralo glazbeno društvo Zrinski, ali sam se sad sjetila, gledajući ove snimke, da su također bili naši gosti na 5. čakarskoj večeri 96. godine koja se odvila u hotelu Palac. Evo, uistinu svima od srca čestitke, nadam se da ćemo se još večeras lijepo zabaviti, a za predsjednika društva u ime škole Bijači, u ime svih mojih djelatnika, jedan mali ovako simboličan dar, jedan svjetionik da im i dalje pokazuje put u svijetlu budućnost, pa bi molila to da dođe. Ovu tradiciju održati još najmanje 170 godina, nadamo se i dalje. Hvala vam. Hvala gospođi Šošić i kao što ravnateljica kaže, 170 godina, ipak je ovo velika svečanost, a u ovom trenutku pozivam zapravo gospodina Antonija Bartolina da nam dođe zapravo ovdje i da nas samo prati s nekoliko prigodnih riječi u ime Hrvatskog glazbenog društva Zrinski. Poštovani izaslanici grada Kaštela, Hrvatskog sabora kulture, poštovana ravnateljica osnovne škole Šošić i suradnici, cijenjeni predstavnici donjokaštelanskih župa, Muzeja grada Kaštela, Gradske knjižnice Kaštela, Matice Hrvatske, obrazovnih institucija. Poštovani predstavnici pokrovitelja i sponzora, glazbenih društava, klubova, ostalih prijateljskih udruga s područja Kaštela, Solina, Splita, Trogira, Šibenika, kao i prisutni predstavnici medija. Cijeni umirovljeni glazbari, nekadašnji dirigenti našeg društva, te članovi obitelji preminulih glazbara, predsjednika i voditelja društva. Dragi polaznici glazbarske škole, poštovane dame i gospodo, prijatelji i simpatizeri donjokaštelanske glazbe. Izuzetna mi je čast, obrativam se ovdje u ime Hrvatskog glazbenog društva Zrinski, Donja Kaštela, prigodom ovoga velikog jubileja. Drago mi je što ste odvojili dio svog vremena da bi zajedno s nama proslavili ovaj svečani događaj u ovom prostoru osnovne škole, kako je rekla ravnateljica, obrazovnoj instituciji koja je kroz povijest uvijek rado surađivala s našim društvom i doprinosila njegovom razvoju. Kroz animaciju, uključivanje učenika, pa stoga smatram, isključivo radi toga, da nema boljeg mjesta za obilježavanje ove obljetnice nego što je to ova škola.
Kao pravni sljedbenik donjokaštelanskih puhačkih orkestara, Hrvatsko glazbeno društvo Zrinski osnovano je 1852. godine, te predstavlja najstariju kulturno-umjetničku udrugu u Kaštelima i jedan od najdugovječnijih amaterskih orkestara u Hrvatskoj. Kroz svoju dugu povijest društvo je proživljavalo uspone i padove, prekide i zabrane rada. Ipak, zahvaljujući duhu tradicionalne nadarenosti, upornosti i entuzijazmu koje su donjokaštelanski glazbenici i njihovi voditelji iskazivali, opstalo je, kao što vidite, i dan danas na ponos kaštelana, kaštelanki i svih ostalih. Društvo je kroz povijest zaslužilo brojna priznanja. Tu mogu vidjeti i neke osvajači tih brojnih priznanja. Tu su različite diplome, plakete, nagrade za izuzetna dostignuća na promicanju kulturnog amaterizma, a orkestar je kroz povijest vodilo više od 20 kapeli, od kojih su mnogi bili kako profesionalni voditelji orkestara u državi, tako i u inozemstvu. Također, nekoliko osoba koje su započele svoj glazbeni put u našem orkestru zaslužili su nagrade grada Kaštela za životno djelo, kao i osobne nagrade za razvoj kulturno-umjetničkog amaterizma. Dok je nemali broj glazbara također izabrao glazbu kao profesiju s naglaskom na obitelj Vuletin, te su postali priznati profesionalni i estradni glazbenici, ali i dirigenti i skladatelji, od kojih bih također istaknuo i svjetski poznatog klarnetista i skladatelja Antu Grgina. Ponosno ističem da društvo i dalje ide u smjeru odgoja novih glazbara, preteže djece i mladih. Tako danas imamo nekoliko glazbara ponikla u našem društvu koja danas pohađaju muzičku akademiju ili su pak je nedavno završili. Kako proteklih više od stoljeća i pol, tako je i danas orkestar nezaobilazni sudionik mnogih kulturno-umjetničkih manifestacija, tako i organizator brojnih samostalnih koncerata, ali i organizator koncerata partnerskih orkestara. Tu bi istaknuo ponovno suradnju s puhačkim orkestrom iz Lidlara, s kojim ove godine obilježavamo 25 godina redovite suradnje, te puhačkim orkestrom Zaprešić, koji se s nama večeras ovdje kao gosti i s kojim surađujemo proteklih već 10 godina. Ovim putem delegaciju i kvinte sekciju orkestra Zaprešić srdačno pozdravljam. Glazba nema budućnosti bez mladih glazbara, stoga glavnu aktivnost društva čini glazbarska škola i njenih trenutno 24 polaznika, od kojih mnogi dolaze upravo iz ove škole. Tu glazbarsku školu, pored našeg dirigenta, profesora Grubišića, obučava kadar isključivo iz naših redova. A to su redom Ivana Beretin-Mornar, Marija Ilić, Mateo Laptoš i Steven Donko. Spomenuo bih se sada nedovoljno neiskorišteni potencijal glazbene škole u Kaštel Kambelovcu za naše, a vjerujem i za druga kaštelanska glazbena društva. Naime, ista je otvorena 2009. godine. Da, prema tadašnjim najavama sudjeluje u obrazovanju puhača primarno za kaštelanske puhačke orkestre i druga glazbena društva. No za sada, nažalost, taj benefit nismo vidjeli u većoj mjeri. Stoga izražavam nadu za budućom uspješnom suradnjom. Nadalje, želim ovim putem najaviti veliki projekt u provedbi, a to je izrada monografije društva, koja ima za cilj dati doprinos u očuvanju kulturne baštine Kaštela s naglaskom na Donja Kaštela i svih Kaštelana koji su ostavili trag i ugradili dio svog života u ovo društvo, ali istodobno i očuvati uspomenu na naše prethodnike, za buduće generacije koje tek dolaze. I za kraj, želim posebno zahvaliti još jednom ravnateljici, gospođi Jadranki Šošić, djelatnicima osnovne škole Bijači, na današnjem domaćinstvu
I svima vama, draga publiko, čestitati 170. obljetnicu glazbe, jer mi smo vaša glazba, mi smo društvo koje bez vas ne bi imalo svoju svrhu. Stoga vas ovim putem pozivam da nas nastavite podržavati i dalje u interesu svekolikog razvoja kulturno-umjetničkog amaterizma i kulturno-društvenog života u Kaštelu. Hvala i uživajte u ovom svečanom koncertu. Ovo su svakako bile poticajne riječi. Naravno, hvala predsjedniku društva Zrinski, a mi nastavljamo u glazbenom duhu. Slijedi nastup našeg društva Zrinski, solo Grgo Žamić na alto saksofonu i simfonija klasika 3 stavka. Izvolite. Evo, kako je dirigent kazao, mi smo na neke pogreške imali u samoj pripremi ovog koncerta, tako da ostavljam da uživamo.
Hvala društvu Zrinski i narodnoj isprike zbog prethodno krivog navoda, a sada čast mi je pozdraviti da nam se zapravo ovdje na pozornici pridruži profesora Krešimira Kužića, da nas kratko zapravo upozna s dosadašnjim rezultatima istraživanja monografije pod nazivom 170 godina glazbe u Donjim Kaštelima. Profesor Kužić je doktorirao na području humanističkih znanosti, objavio 3 knjige i 74 rada, te je dobitnik nagrade Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti za najbolje djelo iz područja humanističkih znanosti. Posebno pozdravljam članove Savjetničkog vijeća za izradu monografije, a to su nam redom Ankica Babin, Andrija Škarica, Sanja Calija, Renata Dobrić, Dina Buletin-Borčić, Tomislav Čiček i Ante Buletin, na čelu s autorom Krešimirom Kužićem i inicijatorima iz Hrvatskog glazbenog društva Zrinski. Profesore Kužić, izvolite. Zahvaljujem na ovim uvodnim riječima i što mogu kazati da mi je iznimna čast da se nalazim pred ovako velikim skupom koji cijeni svoje glazbare i koji cijeni njihov trud i njihovu umjetnost i sve ono što su oni kroz ovih 170 godina dokazali da znadu, da mogu i da su napravili za svoje mjesto. Ja sa svoje strane posebice pozdravljam normalno naše glazbare, maestra Grubišića, autora dakle, ovog cijelog skupa, domaćina gospođu Šošić i onda ono što mi je najvažnije moram kazati da mi je drago da sam našao toliko susretljivosti, toliku izlaženju u susret pri traženju i pomaganju i pretraživanju, jer arhivska građa i arhivski materijal zahtijeva teški rudarski posao prevrtanja mnoštva papira da se nađu oni podaci koji će biti na čast i na opće poznavanje publike i čitateljstva kad iziđe knjiga. Ja idem sad sa svojim tekstom, ja nastojat ću ne biti toliko dug, eto čisto samo da vam na neki način ocrtam kako je to sve skupa krenulo. Kaže, upravo je Hrvatsko glazbeno društvo Zrinski iz Kaštel Starog izravni sljednik one malobrojne, ali nacionalno svjesne i ponosite skupine Kaštelana, stanovnika Donjih Kaštela, tada sela Kaštel Štafilića, Kaštel Novog, Kaštel Starog, koji su neopterećeni težačkim podrijetlom odlučili dati prigodu svojem glazbenom talentu putem osnivanja i djelovanja limene glazbe. Želeći se potvrditi i dati svojim selima urbanu crtu, uspjeli su unatoč svim političkim devijacijama, gospodarskim nevoljama, neimaštini te ratnim zabranama i progonima kojima su tijekom svog djelovanja bili izloženi i uspjeli su, u tome su postigli potpuni uspjeh. Kaštelanski glazbari dosegli su iznimnu glazbenu kvalitetu i kontinuitet kakve nisu postigli ni profesionalni orkestri iz mnogo većih gradova u Hrvatskoj. No, moramo priznati, moraju postojati motiv i uzor za početak. Blaženo počivajuće Austrijsko carstvo imalo je glede glazbe jednu vrlo pozitivnu osobinu, vrlo kvalitetno i svuda nazočno vojno glazbeno djelovanje. Svaka pokornija i svaki garnizon u tom velikom carstvu imalo je vojni orkestar vođeno školovanih i počesto vrlo ambicioznih kapelnika. Takav slučaj bio i u okolici Kaštela sredinom 19. stoljeća, kada je došlo do sretnog spoja nadaranih Donjokaštelana sa susretljivim kapelnikom Krasnikom, glazbenikom koji je domaće momke uputio u glazbenu početnicu. Jednom, kad je otvorena sva divota tog umijeća i kad je ona otkrivena, izvođača nije više ostao. Sretan stjecaj okolnosti potvrdio je mišljenje da je glazba jedan od najmoćnijih sredstava koja drži u žilavom i krepkom mahu narodnu svijest. S ovim ne možemo da se u potpunosti ne složimo. Već u razdoblju do 1918. kaštelanski glazbari ušli su u sve pore društvenog života. Od pružanja potpore u pobjedama hrvatskih stranaka nad protivnicima tijekom borbi za ponaređivanje lokalne političke uprave, do uljepšavanja
svečanosti, a na zabavnoj razini održavanje plesova ili u sasvim privatnom okruženju dostojnog ispraćaja mještana do posljednjih počivališta. S druge strane, politički rascepi vodili su i do rascepa u glazbaškom okruženju, što samo po sebi nije moralo biti loša pojava. Glazbe su tako otvorile međusobno natjecanje u podizanju kvalitete sviranja ne samo opće poznatih skladbi, nego i širenju repertoara. Ne smije se smetnuti suma da su neke kompozicije bile obvezatan dio, kao što su himne, dekoračnice u spomen pobjeda aktualnih vojski. Spomenimo najprije skladbu Gotthard Franz den Kaiser, koja se pjevala i s hrvatskim tekstom Bože živi, Bože štiti, cara našeg i naš dom. Slijedila je Lijepa naša domovina, a uskoro se moralo znati osvirati i Bože pravde ti što spasi i tako dalje. A za 20 godina obvezna je postala Hej Slaveni, još te živi. Paradoksalno je da se niti 100 godina prije toga na istu melodiju pjevalo Oj Hrvati, još te živi. Kapelnici su morali dobro paziti da ne krenu s krivom himnu. I sasvim je razumljivo da kraljevina SHS nije trpjela mrsku austrijsku himnu, isto kao i komunistička FNRJ mrsku kraljevsku skladbu. Najviše je nastradala hrvatska himna, koja je bila nepoželjna većim dijelom 20. i 30. godina, a i dobrim dijelom komunizma u periodima do 1989. Glazbe su izvođene statično na prigodnim, otvorenim i u zatvorenim prostorima ili promenadno duž ulica ili rive jednog ili sva tri sela. Među vrlo čestim lokacijama glazbarskih nastupa, osobito u starije vrijeme, bila je Kraljeva voda, odnosno Fuležina u Kaštel Stavu, u Novome Brce i igrišće u Štafiliću. Kako smo rekli, od onih 9 muza Kaliopa se pojavila u Donjim Kaštelima prije 170 godina. I onda dolazimo na onu opće poznatu izreku Inter arma silent muze, među oružje muze šute. Međutim, ona nije potpuno točna za prostor Donjih Kaštela. Kaliopa je unatoč svim nedaćama ratnih vremena ipak našla prostor za svoje djelovanje za glazbu i nastupe. Sviralo se za vrijeme Prvog svjetskog rata, a i u Drugom svjetskom jedan dio glazbara koji je ostao u Donjim Kaštelima mora je po zapovjedi svirati nepoželjnoj vojsci, a ostali koji su otišli u poželjnu vojsku svirao je raspršen po raznim partizanskim postrojbama sve do 1945. godine. Kad zanemarimo ovo razvrstavanje slušača, donjokaštelanske glazbe imali su prigodu svirati brojnim državnicima i vladarima. Prvi je bio car i kralj Frane Josip 1875. godine. Onda 1923. kraljica Marija, supruga kralja Aleksandra. Nadalje, 1925. pred samim kraljem Aleksandrom, ali u Zagrebu su svirali. I onda iznenadno i rumunjski kralj Karlo II. I to gdje? Ne bi uopće pomislili da su mu svirali na željezničkoj postaji kod Svetoga Mikule 1937. godine u Stavu. Rođendani su bili neizostavni datumi nastupa za svaku glazbu koja je namjeravala postojati, jer se time dokazivala lojalnost. I sad ću vam izvorno citirati te nadnevke poredane po navedenim vladarima. 18. kolovoza, car Franjo Josip, 17. decembra, znamo već da je to kraljevina SHS, 6. septembra, to je kralj Petar II. I kao posljednje također doživotnom vladaru 25. maja, to svi znamo stariji koji je to bio vladar. U tu skupinu slavlja spadali su i rođendani država, odnosno dani krunidbu, to su se također morali obilježiti. Glazbe su uveličavale ratne pobjede ili pobune. 1878. ulazak i pobjeda austrijske vojske u Bosni. 1914. početne pobjede austrijske vojske u Galiciji i u Srbiji. Te 1941. ali naknadno, hvala Bogu, su se proslavljali. Te mnoge druge, a
svakako bila ona 1995. godine. Kao antipod svim tim velikodostojnicima, simbolima država, glazba je doslovno veličavala i narodne nepatvorene krnjevalske dane. To se ne smije zaboraviti. Najbolji pokazatelj vrijednog rada donjokaštelanskih glazbara bile su pobjede na natjecanju. A tu je svakako veliku ulogu imao izabrani repertoar. Primjerice Nabucco iz Rimskih 58, Die Teufelszunge ili Vražji jezik i General Monk 59, pa Masaryk i Nabucco 68, pa Simfonija klasika i Tijadović Marš 2017, samo da spomenem najnovije stvari. I na kraju, što je glazba bez kapelnika? Glazba bez kapelnika bila bi kao vojska bez generala. Stoga od starijih generacija valja istaknuti Jakova Vuletina Jakina, Ivana Varešina Kerovu, Iju Jerića Miša, a od srednje Vida Kuzmanića, a od novijih navedemo maestre Vuletina, Lukšića, Ušića, Lozića i Grubišića. Na kraju, što može biti jača motivacija za mene osobno za pisanje povijesti i djelovanja nekog društva od njegove dugovječnosti, istovjenčane brojnim uspjesima, pobjedama i uvažavanjem. Dugih 170 godina protegnutih preko 5 država s različitim i većinom neprijateljskim političkim sustavima ispunila je i poništila ljubav prema glazbi donjokaštelanskih težaka i ribara, a danas mladost koja jamči dalje uspješno postojanje u našoj Hrvatskoj. Zahvaljujem svima na pozornosti. Hvala profesoru Kužiću, a mi sada nastavljamo s nastupom Slavljeničkog društva Zrinski. Skladbe Suite Helenki, solist Grgo Žamić, a saksofon i skladba Simfonija klasika. Molim jedan prostor. Thank you.
Jedan veliki pljesak prije samog nastavka. A sada nam slijedi nastup kvinteta Puhačkog orkestra Zaprešić i nakon orkestra treći blok Hrvatskog glazbenog društva Zrinski. A dok nam se kvintet polako priprema, evo nešto o povijesti suradnje dvaju orkestara. Vođeni idejom o dugogodišnjem prijateljstvu između gradova Zaprešić i Kaštela, Puhački orkestar Zaprešić i Hrvatsko glazbeno društvo Zrinski započeli su suradnju od 2013. godine koncertom Zaprešana u Kaštelima u sklopu Kaštelanskog kulturnog ljeta. Uslijedilo je gostovanje do Kaštela na memorijalu Stjepana Obrubića u 2014. i 2017. godini. Zaprešić broji 40-ak aktivnih članova te uspješno djeluje pod vodstvom dirigenta Mire Saje i dugogodišnjeg predsjednika Marka Petrekovića. U sastavu orkestra djeluju dječji orkestar Puhačkog orkestra Zaprešić, zaprešiške mažoretkinje Jelačićke te kvintet kojeg ćemo imati večeras priliku čuti. A od sami skladbi Puhački orkestar Zaprešić tu će nam biti You Raise Me Up, Forrest Gump Main Team, Raiders March from Indiana Jones, a Hrvatsko glazbeno društvo Zrinski, Amirland i Splitski Akvarel. Molim